Javnosti je postala poznata kao djevojčica iz reklama, pa onda kao pjevačica. Izvrsno se snašla kao televizijska voditeljica. Danas je s nama, već znate, kao mama. Sanja Doležal. Dobar dan. Sanja, prije i poslije djece. Upravo tako se dijeli moj život na razdoblje prije i poslije djece. U trenutku kad rodiš, barem sam ja imala to iskustvo, najednom sve što si znao o sebi i mislio o sebi pada u vodu. Dakle, dolazi do tog trenutka kad postaješ odgovoran za to malo biće i to je meni barem bila velika, velika promjena onako same sebe i svog nekakvog bivstvovanja. Sve što je postojalo prije djece postalo je manje važno, a u tom trenutku jedino za što radiš, za što živiš je evo da svaki dan to dijete vidiš kako raste. Jeste li autoritativna ili majka prijateljica? Nisam majka prijateljica, to je sigurno, i nisam pobornik onog da moram biti prijatelj sa svojim djetetom, ne. Moja djeca imaju svoje prijatelje, ja imam svoje prijatelje. Prilično sam fleksibilna, dakle moje granice nekakve su naše u kući zapravo vrlo široke, ali postoje i znaju se. Jedino čega sam se uvijek držala onako čvrsto je nemoj ugrožavati mene, neću ni ja tebe. Dakle, mora postojati nekakav dio našeg integriteta za koji ne damo dirati. Tipa, kad su djeca mala, naravno da je puna kuća igračaka i tako, ali ja sam inzistirala da moja spavača soba bude netaknuta, dakle ne mogu se tamo nositi hrpe medvjedića, lego kocaka i tako. To se znalo odnijeti u dnevnu sobu, ali bi na kraju završilo u dječjoj sobi, gdje im je mjesto. Dakle, kao što ja poštujem, ja danas kad su djeca tineđeri, sin je već skoro punoljetan, svaki put pokucam kad ulazim u njihovu sobu i to sam radila kad su bili mali, jer sam ih htjela dati do znanja da je to dio njihove intime u koji ja imam pravo ući, ali nakon što ih upitam mogu li. Jeste li svojim primjerom u skladu s onom narodnom uzrečicom kako je žensko dijete tatino, a muško mamino? Da, čula sam za tu staru mudru. Očito je Edip imao tu nekakve prste. Jesu, valjda zbog te suprotnosti spolova. Možda, neću reći da si drugačiji prema sinu i prema kćerki, ali privlače se te suprotnosti. Nastojim ih odgajati jednako jer ne radim razliku između spolova u kućnim poslovima, u odgovornostima i u pravima. A vidim da kćer onako dosta je privržena ocu. Mi imamo drugačiji odnos. Dakle, jednostavno bi rekla da je količina odnosa i ljubavi apsolutno jednaka, umnaža se sa brojem djece, ali je drugačiji. Drugačije komuniciraš možda, šta ja znam, sa sinom, drugačije sa kćerkom. Vidjet ćemo. Što je najteže u majčinstvu, a što je najbolje? Najteže je definitivno bolest. Kad je dijete bolesno, od one prve temperature kad se rodi, tu si izbezumljen. Dakle, prvi put kad dijete zakuri temperaturu, ti misliš da ćeš umriti, a to je zapravo ništa. Ne do bog poslije nekakvih teških bolesti, puno sam radila zapravo i pomagala roditeljima sa djecom koje imaju teške dijagnoze. To je strašno, divim se tim ljudima, oni su heroji koji to uopće prežive. Dakle, moja djeca nisu bila teško bolesna, ali imali su neke operacije, ono čisto dječje bolesti, uobičajeno, i to je nešto što roditelja sasjeća. A najljepši trenutak, najljepši je svaki dan, najljepši je rođenje, najljepši je odlazak u vrtić, odlazak u školu, prva ljubav, prvo povjeravanje, prva simpatija. To je tolika količina prekrasnih stvari koje te ispunjavaju ko roditelja, gdje preispituješ i sebe i gdje se osjećaš da zaista radiš nešto uzvišeno, odgajaš čovjeka.